Ok, koje su nam neke recimo opcije za fotku i što ako dobijete nekakvu fotografiju ili nekakvu fotografiju u chat i kako ju skinuti. Recimo neke opcije su kliknete na fotografiju i vi ju ovdje možete zoomirati. Znači možete ju jako zoomirati i možete ju jako smanjiti. Ako imate recimo miš sa onim kružićem, možete također recimo ići gore dolje ili na nekakav način zoomirati. Ok. Sa gornje strane vidimo ovu strelicu sa crticom, znači gore. Ako želite skinuti fotografiju, onda trebam kliknuti na tu strelicu dolje. I znači vidimo ovdje obavijest, fotografija mi je skinuta i preuzeta na računalo. Fotografija koja je preuzeta vjerovatno će se nalaziti pod vašim skinutim dokumentima, odnosno downloads. Kad ste gotovi sa fotografijom, kliknite close ili zatvori.